Bez greške, maturant zagrebačkog MIOC-a Nikola riješio je testove iz fizike i matematike i ostvario najbolji rezultat među 35.000 maturanata. Radio sam cijele godine, pripremao se posebno za fiziku. Matematiku sam znao bolje zahvaljujući odličnoj profesorici, a onda i očito malo sreće je bilo potrebno i to je to. Za izniman uspjeh budući student PMF-a dobit će 5000 dolara izravno iz ruku uglednog znanstvenika Marina Soljačića. A za sad ide sav novac na štednju jer još nisam ništa pametno odlučio. Drago mi je da postoji tako nešto zato što smatram da treba poticati učenike kao što sam ja da što bolje rješavaju te testove na maturi. A prvi među budućim liječnicima je maturant Zagrebačke druge gimnazije. Joško je na maturi nanizao same petice, a 100% riješio ispit iz fizike. Iz svih predmeta, osim iz engleskog, sam imao preko 95% riješenosti. Znači to su biologija, kemija, fizika i hrvatski matematika. Među 108 učenika koji su briljirali u znanju sa 100% riješenim testovima je i Našićanka Suzana, buduća Ferovka. Najviše sam zadovoljna rezultatom iz matematike koji je 100%. I ostali rezultati su jako dobri, fizika 97 i biologija i kemija 90. Same petice kod splitskog maturanta Krunoslava, on je bez pogreške riješio čak dva ispita, i matematiku i informatiku. Upisao sam se u Englesku na University of Bath i htio sam napraviti taj korak šta prije otići vanka, pa sad ne znam poslije ću se vratiti ili ne, ali jednostavno da vidim malo svijet. No svi se nadaju da će uvijek imati dobre razloge da se u Hrvatsku vrate ili u njoj ostanu, jer oni su odlični učenici, bivši državni prvaci, uspješni sportaši. Hrvatska, bolja budućnost.